Ako ste ikada čuli za slučaj Netečertova, vjerovatno se pitate da li je on uistinu počinio zločine za koje ga optužuju. Na kraju ću ti pokazati dokaze koji će ti otkriti istinu o Netečertovu. Ja sam tvoja vođa kroz svijet true crime priča i zajedno ćemo istražiti slučaj koji je potresao cjelokupno društvo. Prvo, pogledajmo tko je Netečertov i zašto je njegov slučaj toliko kontroverzan. On je poznati ruski poduzetnik koji je optužen za teške zločine, uključujući ubistva i pronevjere. Njegov slučaj je bio u fokusu medija i javnosti već neko vrijeme, a mnogi se pitate da li je on uistinu kriv za sve što mu se optužuje. Sada, pogledajmo dokaze koji su predstavljeni protiv Netečertova. Postoji niz svjedočenja i dokumenata koji upućuju na to da je on bio umiješan u neke vrlo ozbiljne zločine. Međutim, postoje i neke sumnje i nepoznanice koje treba uzeti u obzir prije nego se donese konačna presuda. Jedan od ključnih dokaza koji se koriste protiv Netečertova je svjedočenje jedne od njegovih bivših poslovnih partnera. On je izjavio da je Netečertov prijetio da će ga ubiti ako ne učini ono što on želi. Ovo svjedočenje je vrlo ozbiljno i upućuje na to da je Netečertov bio sposoban za jaku agresiju i nasilje. Međutim, postoje i neke protusporne dokaze koji ukazuju na to da Netečertov možda nije bio toliko umiješan u zločine kao što se misli. Neki od njegovih prijatelja i kolega su izjavili da je on bio dobar čovjek koji nije bio sposoban za takve zločine. Ovi dokazi su vrlo važni i treba ih uzeti u obzir prije nego se donese konačna presuda. Sada, pogledajmo što je Netečertov sam rekao o optužbama protiv sebe. On je odbio sve optužbe i rekao da je on nedužan. Međutim, postoje neke sumnje oko njegove iskrenosti i da li on uistinu govori istinu. Konačno, na kraju ću ti pokazati dokaze koji će ti otkriti istinu o Netečertovu. Ovi dokazi su vrlo ozbiljni i upućuju na to da je Netečertov bio umiješan u neke vrlo ozbiljne zločine. Međutim, postoje i neke sumnje i nepoznanice koje treba uzeti u obzir prije nego se donese konačna presuda. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.